Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Moje ime je Ivana Marić i profesorica sam u srednjoj školi. Ovo je dodatna video lekcija koja je namijenjena učenicima četvrtih razreda srednjih škola. Odgojno-obrazovni ishodi su da učenik primjenjuje kineziološka teorijska i motorička znanja, osmišljava motoričke vježbe koje izvodi radi dostizanja željenih rezultata tjelesne spremnosti, te planira i primjenjuje motoričke aktivnosti u prirodi koje su usmjerene zdravom načinu življenja. Tema današnjeg sata su specifične motoričke vježbe gdje ćemo provoditi propriocepcijske vježbe kao glavnu aktivnost. Ishodi aktivnosti su da će učenik povezati i uskladiti kretanje, zaustavljanje i zauzimanje pravilnog položaja tijela pri izvedbi propriocepcijskih vježbi. Također će prepoznati, objasniti i pokazati razlike između dinamičkih i statičkih vježbi. Kod bliskog kontakta s učenicima potrebno je nositi masku te držati minimalni razmak od 2 metra. Sve rekvizite koji se koriste potrebno je kasnije dezinficirati. Ako vježbate kod kuće, prije vježbanja pripremite mjesto za vježbanje i osigurajte dovoljno prostora. Svakako pri ruci imajte bocu sa vodom. Propriocepcija je svijest o samome sebi, odnosno svijest o položaju zglobova ili dijela tijela u prostoru. Također se definira kao sposobnost reakcije mišića u vrlo kratkom vremenu na neobične situacije. Vježbe je poželjno izvoditi bez obuće, a pojedine vježbe mogu se izvoditi i zatvorenih očiju. Vježbama propriocepcije potiče se sposobnost tijela da prenese i analizira informaciju o položaju nekog dijela tijela, te svjesno ili nesvjesno primjereno odgovori pokretom. Glavni cilj proprioceptivnih vježbi je narušavanje balansa kako bi se aktivirali sustavi za unapređenje ravnoteže i koordinacije, te sustavi osjetila sluha i vida. Za proprioceptivne vježbe se koriste pomagala kao što su balans ploče, zračni jastuci, uske hodne površine te razne neravne površine.
Dragi učenici, došli smo do kraja današnje video lekcije. Nastavite se baviti tjelesnom aktivnošću i brinite o svome zdravlju.